Kakva država kad je trojica vode, rješenja nigdje nema, sve ide iz gore u gore. Narod nešto vazda iste likove bira, nema se posla više, nema ljubavi ni mira. Njih ne zanima što djeca nemaju identitet, njihove glave sad misle na treći entitet. Ne znam da li za nas postoji epitet, tri različita jezika u knjizi ću vidjet. Od 8 do 8 se radi, narod odmora treba, za onu djecu vazda tebra stajat će predan. Treba mi predah, pozna ide nam u bezdana, predsjednik države ni abecedu ne zna. Bitno je da on u kožnu stolicu sjeda, metar od njega ljudi nemaju za hljeba. Sve je jako dobro dok pred svima govore, odjednom se ti isti pretvore u zlotvore. Sakriju u komore kad se spremi napad, ostave svoj posao, odlete na zapad. Sve su neke promjene, ali meni sve je isto. Oni sklapaju poslove, tu ništa nije čisto. Demokratija je put, davno su nam rekli, od tada niti jedno pravo nismo stekli. Imam pravo govora, ne smijem govoriti, sve se vraća, sve se plaća i vas će oboriti. Nije više u pitanju Srbin, Hrvat, musliman, nego su ljudi postali gladni.